Rukometni klub Zagreb pobjednik je drugog Labin Handball Cupa. Riječ je o dvodnevnom turniru koji je drugu godinu zaredom u Labinu okupio renomirane rukometne ekipe i napunio tribine sportskog centra Franko Mileta. Rukometni klub Zagreb pobjednik je međunarodnog rukometnog turnira Labin Handball Cup by Dogma Nekretnine, koji se tijekom vikenda održao u sportskom centru Franko Mileta. Rukometaši Zagreba u vrlo uzbudljivoj završnici uspjeli su savladati rukometni klub Trimo Trebnje rezultatom 31:22. Za najboljeg igrača rukometnog kluba Zagreb proglašen je Joel Kuni Morales, dok je najkorisniji igrač kod Slovenaca bio Vid Miklavec. Dobar turnir, lepo organiziran, isto Zagreb, šampion Hrvatske, lepo igrat protiv takve ekipi i mogu biti bolje. Na kraju ja mislim da rezultat nije bio realan, par kontra da su nas poveli. Finalnoj utakmici prethodila je utakmica za treće mjesto u kojoj su snage odmjerili rukometni klub Izviđač i domaći dečki iz rukometnog kluba Rudar Adria Oil. Nagradu za najboljeg igrača utakmice na strani domaćina otišla je u ruke Andreja Smolice. Očekivanje od nastavka prvenstva u vašoj ligi? Aha, pa evo seniorsku ekipu, sad smo četvrti na tablici, imamo puno potencijala, mladi smo, mlada ekipa. I možemo još puno rezultata napraviti. Jeste li zadovoljan kako je ekipa naštimana za nastavak prvenstva, kako ste odradili pripreme? Jesmo, stvarno bili smo svi od prvog do zadnjeg, bili smo tu s mozgom i stvarno svakom pojedincu svaka čast. Stvarno sam zadovoljan koje je prošle godine, odlično iskustvo, predivno igrati ovako pred punim tribinama, odlične ekipe, odlični suparnici, trudili smo se i mislim da je ovo dobar uvod za ovu novu sezonu. Definitivno za ove dečke to je jedno nemjerljivo iskustvo u kojem su sigurno naučili stvari koje smiju, koje ne smiju raditi. Imali su priliku vidjeti najbolje ekipe ovih država, ne? I da vide da im to bude motivacija, da vide kako trebaju igrati i kako bi trebali nastaviti baviti se rukometom. Rukometaši Rudara turnir su završili na četvrtom mjestu. Treće mjesto pripalo je ekipi rukometnog kluba Izviđač. Drugo mjesto zauzeli su rukometaši Trimo Trebnje, a pobjednici turnira drugu godinu za redom je ekipa iz rukometnog kluba Zagreb. Timur Dibirov proglašen je najboljim igračem turnira, dok je Skledar Alen ponio titulu najboljeg golmana. Legendarni hrvatski rukometaš Renato Sulić uručio je nagrade za ostvarene uspjehe. Turnir je opravdao očekivanje organizatora, a veliki doprinos dala je i labinska publika, koja je u dva dana održavanja turnira napunila tribine sportskog centra Franko Mileta. Zaista bili smo malo onako napeti, da li ćemo ponoviti uspjeh, prošlogodišnji uspjeh. Međutim, evo, nije bilo razloga. Stvarno, opet posjećaju se bila na razini, zabava je bila vrhunska, djeca, klinci, mladi su se zabavljali cijelo vrijeme, rukomet je bio, ono, čak i rekao bi se još i bolje na prošle godine, tako da stvarno u tom slučaju je Labin Handball Cup totalno uspio. Naravno, sad se ja sam nadam da je drugi po redu, pa valjda pita nekako i treći po redu svemu tome. Ono, tako da evo, definitivno možemo reći da smo zadovoljni, ono, apsolutno, sigurno na jezinskom odboru i evo, ja mislim da već mogu sad otvoreno najaviti treći Handball Cup.